A sada jedna domoljubna, prigodnog naziva Domoljub. Ja ne znam pisati pjesme o stoljetnim uljudbama, predziđima i stejčcima. Ne znam vam ja pjevati ni o mučenicima, javama i narodima, a o smokvama, zastavama i šipcima bolje da vam ni ne govorim. Čudna sam vam ja biljka, ljudi moji, nemam svoju zemlju ni svoj narod. Ne znam što bi to bila pradomovina, još manje što je to vjera otaca mojih. Moje je da ne povjerujete, samo ono za što imam papire, a to je u ovom trenutku jako malo. Jedna ruševina, jedan još uvijek neotplaćeni kredit za stan, jedno nešto obradive zemlje koje mi se stvarno ne da obrađivati. Što bih tek sa čitavim narodom, jedva i sa sobom izlazim na kraj. Kako bih tek sa svakim od vas, počupali bi se dok kažeš keks. Razmislite dobro, ljudi moji, želite li doista biti moj narod? Nije vam to ni malo pametno. Pradomovina je meni apstraktan pojam. Nisu me nijotkud otjerali, živim gdje sam i rođen, baš dosadno. Pradomovina mi je možda tek maternica žene, odakle smo svi potekli, samo što to rado zaboravljamo, a za neke od vas bilo bi bolje da iz nje nikada nisu ni izmigoljili. Vjeru mojih otaca ne poznajem, ne znam da vam pravo kažem, nitko bi ti ljudi trebali biti. Imam tek jednog oca s slovima i brojem, no on baš i nije neki praktičan vjernik. Uvijek sam zavidio tim ljudima koji imaju više otaca. Mora da oni za Božić i Bajram dobiju više darova od mene sirotog, koji ima tek jednog slovima i brojem. Nikad od mene domoljuba. Ja vam volim samo sebe i možda još par dragih ljudi koji se mogu nabrojati na prste jedne ruke, a sve ostalo možeš slobodno okačiti mačku o rep. Nema vam od mene velike koristi. Ne možete me nagovoriti da glasam baš za vašu stranku, niti uvjeriti da je baš vaša vjera najbolja i prava. Zato nemojte ni pokušavati. Uzaludan je to trud, vjerujte mi. Od mene se još uvijek nitko nije kruha najeo, pa čak ni ja sam, zato budite sigurni da nećete ni vi.